također i domaće skupine. Ja sam Ivan Dajaković, iz Zagreba, voditelj KUD-a, izvorni običaj iz Zagreba. Po koji put ste na Đakovačkim vezovima? Prvi put smo na Đakovačkim vezovima. I kako vam se sviđa, pošto je jedna ozbiljna velika manifestacija? Pa, manifestacija je tako velika da je tu čast doći i da je tu... su previsoki kriteriji, znači ako smo uspjeli doći, znači da zadovoljamo te kriterije, tako da je koliko čast, toliko smo i mi sami sretni zato što smo zadovoljili te kriterije. Vaš KUD, odnosno kulturno-umjetničko društvo, koliko postoje godina? Naš KUD postoji od 2002. godine, znači 8 godina. Neki KUD-ovi po 50 godina postoje pa ne dođu na Đakovačke vezove, to je po vrijednoći, dakle baš se ima neki kriterijum. To nas posebno veseli jer to očito ako je po nekakvim kriterijima onda smo zbilja posebno sretni jer neki KUD-ovi zbilja postoje dugo i dali bi vjerojatno sve da dođu na ovakvu manifestaciju, pretpostavljam. Koliko članova ima vaše kulturno-umjetničko društvo? Imamo 30 članova, cirka 30 članova. Jeste svi došli ovdje danas ili? Nismo svi došli zato što malo je nezgodan datum i vrijeme i godišnji su odmori pa smo došli nas je jedno 22.